Bitka za Vukovar također i obrana Vukovara i opsada Vukovara bila je najveća i najkrvavija bitka u Svetom obrambenom domovinskom ratu. To je bila 87-dnevna opsada hrvatskog grada heroja koja je uspostavila Jugoslavenska narodna armija uz pomoć srbijanskih paravojnih snaga od kolovoza do studenoga 1991. godine tijekom domovinskog rata. U borbama u Vukovaru je poginulo oko 900 hrvatskih branitelja nakon zarobljavanja u masovnim ratnim zločinima još njih oko 600. Još oko 1000 hrvatskih branitelja izginulo je u borbama na širem području oko Vukovara koji su također predstavljali dio bitke. Poginulo je oko 1000 civila, oko 7000 hrvatskih branitelja i civila završilo je u zarobljeničkim logorima u Srbiji gdje su pretežno bili izloženi zaustavljanjima, u nekim slučajevima vrlo svirepim. Agresor je tijekom bitke za grad heroje prema hrvatskim procjenama izgubio oko 6000 svojih vojnika od ukupno 30000 koliko je bilo angažirano. Iako je bitka predstavljala značajan vojni poraz i simbolički gubitak za Hrvatsku koja nije povratila nadzor nad gradom sve do 1998. godine, ona je za takozvanu JNA predstavljala tek Pirovu pobjedu. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijepo za poštovanje. Mi smo u 299. emisiji na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. 18. studenog, jedan od najtužnijih trenutaka novije hrvatske povijesti. Sjećamo se Škabrnje, sjećamo se Vukovara, sjećamo se svih onih hrabrih sinova koji su dali život na oltar domovine Hrvatske. Večeras specijalno, ekskluzivno iz grada heroja stigao nam je naš dragi prijatelj Predrag Mišić Peđa, umirovljeni časnički namjesnik pobjedničke hrvatske vojske, pripadnik 204. slavne Vukovarske brigade. Peđa, dobrovečer, poštovanje. Evo, hvala na dolasku u studio i evo, lijep pozdrav. Dobrovečer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Često smo, evo, sjećamo se na raznim obljetnicama, ali evo, u zadnje vrijeme nekako si često i ovdje u našem gradu Splitu, očito si se, rekli bi se ljudi, omililo. Pa je, volim bi tu i drago mi je da budem u Splitu. Da, ajmo mi odmah na posao, kao što sam najavio, ovo su zaista tužni, teški, ali i ponosni trenuci. Što ste vi radili uoči velikosrpske agresije? Pa radio sam u jednoj privatnoj firmi do samog početka rata. Da, po čemu ste vi ljudi koji ste bili na istoku domovine živjeli, po čemu ste vi, Peđa, onako mogli naslutiti da se sprema nešto strašno, nešto što će nas zaviti u crno? Pa iako nisam, možda čak naivno bilo, nisam htio vjerovat da će se dogoditi nešto tako što smo kasnije vidjeli, a vidjelo se pregrupacija vojske, dolazak oklopnih vozila, tenkova, mehanizacije u vojarnu i osjetilo se, što bi rekli, nekako u zraku da jednostavno to neće biti. I onda je Balvan revolucija, pokolj u Borovu selu, 12 hrvatskih redarstvenika. I onda sam u stvari jednostavno vidio da neće izaći na dobro. Okolni Srbi su imali razne mitinge, znamo, nakon dolaska HDZ-a i doktora Franje Tuđmana, nisu se mogli pomiriti sa legalno demokratski izabranom novom vlasti Republike Hrvatske. Pa nisu, jednostavno, to je vjerovatno bilo smišljeno, da sam je razumio, nije to smišljeno 90. godine, nije to smišljeno 91. Taj plan je vjerovatno davno dana negdje u Beogradu smišljen i poslije prvih provedenih demokratskih izbora u Hrvatskoj oni jednostavno nisu mogli jednostavno to prihvatiti i jednostavno je došlo do toga.
Prvi na udaru bio je vaš grad, naš grad, heroj Vukovar, tada grad sa nekih 45 tisuća... 48, 40, tako recimo da je, sa općinom negdje oko 80 tisuća, a sam grad oko 46, 7, 8 tisuća. Peđa, kakva je bila tada organizacija obrane grada, gdje ste se sastali, ko su bili ti ljudi koji su na početku bili zaduženi za organizaciju? Uglavnom bilo je to, po svakom kvartu je neko bio, od Ive Šoljića na Mitnici do Blage Zadre na Trpinskoj cesti, Sajmište. Bili su to ljudi koji su pokrenuli to od Tomislava Merčepa, nikako ga zaboraviti i izostaviti tu ne smijemo, od postrojavanja nenaoružanih odreda u trećem mjesecu pa nadalje. Jednostavno se osjećalo se zlo u zraku i jednostavno morali smo iz nekog civilnog života i nekog mladanačkog života preći i jednostavno se organizirati, jer smo shvatili da moramo, ako nećemo mi, ko će drugi. Da, 24. kolo za 91. četiri miga nadlijeću i raketiraju, ako se ne varam, silos i Čerga. Da, to je posle Borova sela i nekih detalja na Trpinskoj cesti i oko Sajmišta, oko vojarne, bio jedna velika naznaka da su avioni takozvane Jugoslovenske narodne armije nadletili Vukovar i bacili četiri granate, jedna u strogom centru grada, i već tada je bilo jasno da je žrtva neminovna. Dva aviona je, ako se ne varam, oborio Luka Andrijanić. Luka Andrijanić, da, na samom početku rata, heroj Domovinskog rata, i jednostavno, nekako kad dođu, posao Luje, ja bih uvijek rekao, do Luje možemo i proslaviti tu veličanstvenu akciju, ali poslije same Oluje počeli su se događati stvari i jednostavno više tu nema prostora za neko slavlje, nego jednostavno za pijetet i obilježavanje stradanja hrvatskog naroda. Da, jeste li mogli, Peđa, i zamisliti što će nas sve snaći u iduće 4 godine, ali zahvaljujući vama i vašoj hrabrosti, to je tako i bilo, jer ne daj Bože da je Vukovar pao, da ste vi tad poklekli, pa mislim da bi tad i priči tu bio i početak i kraj. Pa jeste, kad pogledam, ne volim ja nikad stavljati Vukovar na pijedestal, ali činjenica je jednostavno da smo tih 100 dana zadržali te horde sa istoka i da smo dali prostora i vremena da se organizira obrana u cijeloj Hrvatskoj, i ponosan sam što sam dio toga i jednostavno, ali moram navesti da smo jednostavno dovedeni u tu situaciju. Ako mi nećemo braniti svoju kuću, obitelj, grad, ulicu, ko će to napraviti mjesto nas? Da, vi ste, Peđa, živjeli na Mitnici, istočnom dijelu grada heroja Vukovara. Kako je to izgledalo tad? Bili ste, ajmo reći, prvi na udaru vi? Pa, s te strane, sa istoka, da. Premda, mi smo bili u jednom okruženju, jer prvi prsten, ne znam koliko Vukovarcima je poznato, ali prvi prsten sela oko Vukovara su hrvatska sela sa nastanjem većinskim srpskim stanovništvom, i jednostavno to je već u nekom 7. mjesecu bilo, čak i ranije bilo Borovo selo, jel? Nije bilo ni preporučljivo ići, ali se nije moglo više ni doći tamo bez neke žrtve i bez jednostavno da bi pogibeljne situacije su bile. Tako da imali ste, ne znam, Negoslavce, imali ste Vršadin, imali ste Trpinju, Bobotu, Veru, to je prema Osijeku, znači dobrih 20 kilometara područje gdje su oni vladali, Bavom Borovo selo, s ove strane, jedino, ajde za Sotin, možda se može reći da je to već, ali je pruženje otpora, nažalost, ovi su bili, što je razumljivo, i jači i opremljeniji. Tako da je sam taj prvi prsten oko Vukovara nama već zadavo, jer oni su imali cijelu komunikaciju, znači skoro do Vinkovaca pred Mirkovce, imali su cijelu komunikaciju od Srbije slobodnu. Da, Peđa, ono što vas moramo upitati, naši gledatelji to svakako i žele čuti i znaju već, ono na što smo mi svi u domovini ponosni, gotovo da nema ni jedne hrvatske postrojbe da nije bilo pravoslavaca i stranaca u njoj. Vi ste na početku odmah izabrali
pravu stranu? Ma znate, malo prije smo isto tako razgovarali, ne volim kad mi se kaže prava strana, ali ja nisam imao stranu, Hrvatska je moja domovina, tu su moji djedovi rođeni i jednostavno u datoj situaciji svi ti ljudi koji su dali svoje živote bili su hrvatski branitelji, a iza toga kome su oni i kojem narodu pripadali i kojem se Bogu molili, to je osobna stvar, ali da ih je bilo, bilo ih je svakako. Da, ono na što ste vi i mi svi itekako ponosni. Bilo je u tim trenucima, Peđa, bilo je moto, recimo tako, krilatica, izdržati što više, što duže. U tim trenucima, u tom nekakvom košmaru, 15.000 civila, gotovo 3.500 djece, trebalo je to sve braniti, a na početku slabo, gotovo nikako naoružani, tek sa nekih sramežljivih 800-tinjak hrvatskih branitelja bilo je pod oružjem. Pa krenulo je tako i kad se ljudi upitaju odakle sad ta brojka, moramo mi znati da je već i u 7. i 8. i 9. u 10. mjesecu počelo se ginuti tamo i zbog ranjavanja i zbog nečega je brojka stalno varirala. Jedni su bili u bolnici, jedni su poginuli, ali krenuli smo ono što kaže i svakim danom smo mi bili sve brojniji da bi na kraju došli do nekih 1600-1700 branitelja. Da, kolika je bila Peđa bojišnica duga, dugačka bojišnica u tom trenutku? Ne samo grad, nego cijeli ovi prsten. O, to je sada, znači, kad bi gledali okruženje, znači Vukovar, Bogdanovci, vamo Trpinjsku cestu, Borovo naselje, velik je tu, možda deseci kilometara, sigurno da je tako. Sjećam se onih na našoj državnoj televiziji vapaja našeg Sinše Glavaševića, pomognite gradu heroju, grad heroj teško može izdržati. Kakav jedan dan na toj mitnici vašoj, našoj je Peđa izgledao? Pa evo, da se dotaknemo malo i Sinše Glavaševića, doista je on ulijevao jednu snagu i dao ti neki potencijal, odnosno dao ti nešto da izdržiš to sve. S time da su u Vukovar već tada počeli dolaziti pripadnici Hrvatske vojske iz drugih dijelova i tako da ne bi izdvajao tu ni Vukovarca, nego to su sve bili branitelji Vukovara. Masa je tu ljudi došla, nažalost puno njih se nije ni vratilo kući, odnosno puno njih poginulo. Jedino, kažem opet, gledajući tu je 15.000-20.000 civila, uopće nebitno da je bilo i 1.000, to nas je nekako držalo, jer ako se mi maknemo, vidjeli smo na kraju šta se dogodilo i 18. u Vukovaru i na Sajmištu i par dana prije Bogdanovci, pa Lužac, vidjeli smo šta se dogodilo u Borovu na Trpinjskoj cesti, šta se dogodilo u Komercu, tako da jednostavno tu su bili skriveni u podrumu i roditelji, i djedovi, i djeca, i se jednostavno morao si stati ispred toga da bi zauzdao te zločince koji su dolazili u Vukovar. Da, sa istoka Mitnica, prema Osijeku Trpinjska cesta, južno prema Vinkovcima Lužac, Sajmište, gradske četvrti. Kakva je bila, Peđa, komunikacija među vama? Pa komunikacija je bila svakim danom sve teža. Nekad je bilo što kaže odeš ili do Sajmišta, odeš ili do Trpinjske ceste, međutim kako je to sve odmicalo, kako je bližio se taj 18.11. to je sve bilo teže i teže, bila je teška komunikacija i sa bolnicom, pogotovo ljudima s Trpinjske ceste, jer kad je pao Lužac, presječena je ta komunikacija, oni su jednostavno imali improviziranu bolnicu u Borovu u Komercu. Nama je opet bilo teško doći do bolnice Smitnice, ali ima nekih 4-5 kilometara, tako da je svaka ta događala se da voziš ranjenika, da ti budeš ranjen ili čak i da pogineš, jednostavno svakim danom je to bilo sve teže. Da, po nekakvim podacima kojim raspolažemo, gotovo 30.000 srpskih agresorskih vojnika napadali grad heroj i tu u bojišnicu. Peđa, 1.600 oklopnih borbenih sredstava,
980 oružja zemaljskog topništa, 350 protuzrakoplovnih topova i tako dalje i tako dalje. E sad, što to mora biti u hrvatskom čovjeku, u hrvatskom branitelju stati naspram te sile? Što vas je tada vuklo? Pa, što vam je davala snagu posebno? Pa kajem, ti civili iza nas, te obitelji, ta djeca, jer vi u Vukovaru jednostavno, ne znam, krajem 9. mjeseca, kad je počelo sa, ne znam, evo, s tim avionima u 8. mjesecu, to je palo 4 projektila, međutim, svakim danom je to bilo 10, 50, 500, jednostavno, izgubio se taj neki, kako bih rekao, nego ti si jednostavno živio pod granatom, jednostavno si to morao prihvatiti. Morao si odvesti ranjenog u bolnicu, morao si doneti vodu, morao si biti na položaju, morao si puno toga, morao si briniti o ljudima koji su u skloništima. I jednostavno si počeo živjeti takvim načinom, šta bude, bit će, ne možeš se jednostavno od toga više sakriti, pa ako preživi, preživi. Da, 16. listopada, možemo reći, slobodno reći, početak kraja, naime tog dana u kvartu Trpinska cesta pogiba Blago Zadro. Kako je prostrujila ta tužna vijest među vama? Ha, jednostavno to je, jer kažem, oni su svakim danom sve više i više napadali i heroj Domovinskog rata Blago Zadro. Kad je poginio i iz tog momenta branitelj koji ga je pokušavao izvući i tih dana nismo mi to sebi htjeli ni priznat, ali ti danas se već osjetilo da voda da nas popušta. Da, da jednostavno da dugo to traje i nemaš oružja, on je tebi parkirao, ne znam, tenkove na 600 metara gdje si ti jednostavno nemoćan. Šta ti vredi pucat na njega, on samo sjedne, zatvori kupolu, upali tenk i gađa te i razruši pola naselja, uništi, ubije jednostavno. Taj dan je možda jedan od najkrvavijih napada je bio na Vukovaru, jer tu je dosta branitelja ranjenih, poginulih. I kad je došla ta vijest, jednostavno vidio si da jednostavno ide. Dolazi kraj. Da. Jeste li mogli i zamisliti tih dana da će grad heroj 87 dana Peđa odolijevati? Pa nisam, ni 80. Dobro, niste brojili dane, znamo. Nisam brojio dane, ali volio bi da smo odoljevali 1087 ili već koliko, ali jednostavno, kad je prekinuta komunikacija zbog Danovcima, gdje je nama bio jedini spas i put spasa, ili već kako, kukuruzni put, gdje sam i sam bio ranjen, to je i onda, kažem, poslije toga, Lužac, Bogdanovci, sve to slutilo da jednostavno neće dobro završiti. Da, dolazi i do, nažalost, i predaje oružja na mitnici, jednostavno više dalje niste mogli. Da. Pa do nas je došla negdje informacija oko 4 sata ujutru da se ide na pregovore. Tada su išli Zdravko Komšić, Filip Karaula i Matija Mandić. I jednostavno je dogovorena ta predaja. Naravno da smo bili i naivni, misleći da će nas uzeti kao vojsku, što bi bilo i ljudski i humano, a da će civile jednostavno pustiti da odu u Hrvatsku. Međutim, znamo šta se poslije toga dogodilo. Nije njima je svako ko je bio sa ove strane jednostavno Ustaša. Bio neprijatelj i jednostavno nisu imali milosti. Kako je osjećaj, može li se to i dočarati našim gledateljima, predaseta toj razularenoj bandi? Pa mislim da je tada završio život svakoga od nas i da jednostavno ništa više poslije toga neće biti isto, niti je isto. I jednostavno kad čovjek sve možeš izgubiti, najteže je kad ti pogine suborac, ali kad ti izgubiš slobodu i kad više ne odlučuješ u svom životu, mislim da je to jednostavno. Ali kažem, opet nemamo se pravo žaliti. Mi koji smo završili u logoru, naspram ljudi koji su svoje živote dali, nešto najveće što možeš dati, jednostavno, to je eto, nekako moje razmišljanje. Peđa, kroz ovih 87 dana
teško izdvojiti jedan detalj, jedan moment, jednu scenu, situaciju. Što vam se, voljeli biste da vam se to nikad u životu više ne ponovi, daj Bože, nikom, nijednom narodu, ni te scene da se šta prije izbrišu, ali jednostavno organizam je, kompjuter bilježi sve. Onako kad pričate sa prijateljima, kad ste tu u Splitu sa suborcima, braniteljima iz grada Splita, što vas pitaju, koji su vam se detalji nekako još uvijek vam tuču u glavu? Pa ta jednostavno ta kolona tog jutra. Možda je glupo reći, ali osjećalo se neko olakšanje, jer još nismo bili ni svjesni gdje idemo i kako ćemo završiti. Možda se neko olakšanje osjetilo da jednostavno neće niko poginuti, da je stao taj dio ratnog dejstva. Međutim, kad si vidio sve te ljude, tu djecu, te ljude uplakane, promrzle, gladne, ta scena je jednostavno, vjerovatno dok budem živ, da će tako i ostati. Čovjek se nekad razmišlja jesmo li mogli napraviti više za te ljude. Peđa, tad vi odlazite u Sremsku Mitrovicu, 271 dan ste utamničeni. Teško reći koji je dan najteži, što je najteže, što se u tom trenutku sa tim zvijerima može, kako ih se može okarakterizirati, opisati ta zvjerstva. Možda i kako su bili ti dani u vašom, jeste imali ikakvu komunikaciju i što? Mi smo 18. kad smo predali oružje odvedeni na Ovčaru i mislim da je jedan dio, mislim, ne izvajam njih, oni su svi zločinci za mene, ali jedan dio je nas spašen, da bi tako rekao, zato što nas je JNA zarobila, jer okolo nas, na 500 metara možda bliže, su već bili četnici i tim dolaskom na Ovčaru svašta tu čovjeku kruži, pada na pamet, jesi trebao to napraviti, nisi, da li ovo, da li ono. I tu smo mi u stvari bili pripremani za odstrel, međutim, valjda je Božja ruka spustila se na nas i tako da smo mi sutra dan negdje oko jedan odvedeni u Sremsku Mitrovicu, a nažalost znamo što se dogodilo s ranjenicima iz bolnice. Kako su, pod navodne znakove, kakav je bio taj svečani doček u Mitrovici? Svečani doček. Koliko je tu ljudi po vama došlo u tom trenutku? Pa ne znam sad da licitirati s tim brojkama, ali eto recimo na Mitnici je bilo tu između 5-6 tisuća ljudi i nas 182 koji smo se predali sa oružjem, ali međutim ta brojka se iz sata u sat, iz dana u dan mijenjala, jer oni su jedan dio, pošto Mitrovica nije mogla prihvatiti toliki broj, logor nije bio sposoban da prihvati toliki broj ljudi, onda su Trpinjsku cestu i ovo što su ljudi pokušavali izaći iz Vukovara, znači odvodili u Begejce, u Stajićevo, gdje su za 91. godinu, znači ne znam da uopće postoji zabilježeno u novijoj ljudskoj povijesti da su se tako ponašali prema ljudima. Što su vam tada, sjećate se riječi, izgleda ljudi tih, što su vam govorili tada? Pa nisu oni imali, vidjelo se to zvjerstvo u njihovim očima, oni su jednostavno, sad kad smo im dopali u ruke, jednostavno pokušali nas ubijati i fizički i psihički, samo je na tebe bilo da valjda i čovjek sam po sebi postane zvijer, spustiš se na najmoguću nižu razinu i gledaš preživjeti. Da, jeste li imali ikakvu komunikaciju, znali što se događa u nastavku i sa gradom herojom i u Hrvatskoj, kako su tekle bitke? Pa jedna od bitnih stvari koja je meni ostala u sjećanju, gdje pokazuje svu njihovu zločinačku nakanu, mi kad smo voženi za Mitrovicu, premda su nam glave bile spuštene dolje među nogama, vidio sam neprekolnu kolonu civilnih vozila, kamiona, znači bili su spremni na pljačku, premda po nekim spoznajama nisu oni htjeli ulaziti pogotovo na Mitnicu još 2-3 dana, jer su mislili da je još neko tamo ostao. To mi je onako ostalo u sjećanju, jer pored svog tog zvjerstva koje su napravili, znači njima ni trunke pokajanja nije bilo, nego su išli do kraja
uništiti, opljačati grad i ostaviti ga kao takvih. I povratkom 98. godine u Vukovaru, doslovce oni tamo nisu ni jednu ciglu sazidali ni napravili. Da, 271 dan, Peđa, kako su tekli ti dani? Kako je to izgledalo? Pa teško. Kako su tu bili? Teško već humanitarne... Nikako. Kadrovi, detalji. Recimo u prostoriji, ne znam, od 100 kvadrata, nas je 200 u nehumanim uvjetima, gdje, ali opet kažem, u Sremskoj Mitrovici velika razlika bila Stajićevo i Begejci, gdje se nekad držala krave i stoka, već da, udoveli su te ljude, znači, tako da je u Mitrovici, ajde, još nekako bilo usporedbi sa Stajićem. Međutim, svakodnevna batinanja, svakodnevna ispitivanja, jednostavno kažem, pusti se na tu neku razinu i misliš, a onda ću preživiti, ako preživim i tako, 271 dan. Niste znali ništa što se događa dalje u Hrvatskoj? Ma imali smo nekad tranzistor, pa onda nam, imam osjećaj kao da su nam namjerno i dopuštali, jer je bio kroz pakete neke koje su dolazili iz Međunarodnog Crvenog križa. Imam čak osjećaj da su nam ga namjerno dali, da čujemo, onda su dolazile informacije. Prvo oni su govorili kako nas Hrvatska ne treba, kako mi nismo hrvatski vojnici. Međutim, to nam je bio jedini izlaz i toliko malo baterija se imao da nije se smjelo trošiti na ništa drugo, nego samo naznaka neka, ako će za 5 dana biti neki pregovori o razmjeni, onda se čekao taj 5. dan, pa onda i tako. Je li bilo tih pokušaja, tih razmjena, fingiranih, stvarnih? Da. Pa znali su nas probuditi noć u 1-2 sata, pokupili svoje stvari, pokupili one madrace, izneli nazad. I međutim, samo smo napravili krug oko tog logora. Jedni koji su na ovoj strani bili, uzimali su naše madrace, mi njihove i to. I lažna streljanja. Gledali su ubite do kraja, ako ne fizički, psihički, ono da mora si ostati u glavi, ako, inače nije bilo dobro. Jesi li vjerovali da vas Hrvatska nije i neće napustiti? Mislim, znali smo od prvog dana, mislim, da je Vukovar dao ostatku Hrvatske vremena i naravno da sa tim, ne znam ni kako je zovem, mala i blaga riječ, zločincima sa istoka, nisi mogao pregovarati i jednostavno čekao se taj trenutak. Znali smo mi da nećemo izići za 15 dana, ali znali smo, mora nas jedan dan, mora doći taj dan kad će nas pustiti. E sad, prije što dođe taj dan kad ste pušteni, jeste li, Peđa, u tim uhićenjima i tim predajama vidješ nasuprot vas te bandite, kako hoćete, razularenu bandu, prepoznali možda nekoga momka, čovjeka iz škole, iz djetinjstva? A iz početka njima bilo interesantno, međutim, vjerojatno kako je vrijeme odmicalo, nije im više to bilo interesantno. Dolazili su tu ljudi koje sam poznavao iz Vukovara. Znam da on čak možda i sad živi u Vukovaru, ali da reću ja ime, ali nek mi oprosti ako nije taj, možda ima neko drugi da se isto tako zove, Ilija Vojnović, koji je radio u Vuteksu u Vukovaru, a sama činjenica da tamo u sam logor nije mogao svako dolaziti, znači da je bio visoko pozicioniran među njima. Međutim, šta mi se usjeklo, ne znam ni dan danas ko je ta žena, premda imam neke spoznaje. Jedan dan je došla žena sa fantomkom na glavi, gdje si ti morao, odnosno ona je stala ispred tebe, ti si morao dići glavu, ali urezale su mi se te smrznute oči te žene iz koje jednostavno kroz te oči izlazilo to zlo, da možda jedan od najstrašnijih prizora koje sam vidio u Sremskoj Mitrovici. Imali, teško reći svijeta, imali jedan normalan primjer u ovih 9 mjeseci, jeste ga zapamtili? Ne, sjećam se detalja kad je Josip Boldiš ubijen u drugom mjesecu, batinama ubijen, jer čovjek je bio potpuno zdrav. I bio je neki, premda ja nikad nisam, neki su pokušali uspostaviti neki kontakt, ja nikad nisam s njima, odnosno samo kad su me izvodili,
morao imati taj kontakt i bio je jedan stražar kojeg su, ne znam zbog čega, zvali da je on Mađar, da nije kao Srbin. Međutim, ispostavilo se da je on jedan od tih koji je tukao i ubio Josipa Boldiša. 14. kolovoza, na baš novi rođendan, možemo tako reći, napokon dolazi svjetlo slobode. Da, pa primijetilo se jedno... Može se išto opisati sa tim trenutkom? Mi smo imali neku informaciju, ali kažem, toliko laži, toliko svega, nisi ti više ni vjerovao. Znao da ćeš izaći nekad, ali nisi više vjerovao u to. Mislim da je to bila Panić-Granić komisija koja se sastala, bila negdje u Mađarskoj. I mi smo dobili informaciju da idemo. Ali znalo se jedno 3-4 dana prije, jer oni su posljednji taj ešalon čuvara zamijenili i više to nije bilo nekog batinanja, nije bilo ničega, nego onako je bilo kao da su nas pripremali da te sve modrice koje smo imali po tijelu jednostavno ne budu više vidljive. I došao je taj trenutak da su nas probudili negdje, ne znam, probudili mislim. Nismo ni spavali, da uzmemo stvari da idemo u razmjenu. I onda čovjek, kažem, pored toga što je bilo toliko toga tih kao lažnih razmjena, nisi ni vjerovao. I onda smo došli u negdje pred Nemetin, iskreno ne znam, jer glava je stalno bila spuštena. I ajde, onda događalo se to, vidimo, ide se, nešto se događa. Međutim, dolazi Florenc Hartmann i kaže nam da je razmjena ta zadnja dva autobusa došla u pitanje, jer kao hrvatska vlada nije dovela te zločince koji su bili zarobljeni s naše strane. Međutim, onda je poslije došla, malo ublažila to, rekla je da je zapelo, ali da će to ići sve na svoje i krenuli smo onda put Belog brda i prema Nemetinu. I onda još jedan detalj tu, kad me je izvelo van iz autobusa, nas desetak, bio je sada što je mu je suđenje u Osijeku, Medić, i stojao ispred nas i rekao je da polako krenemo. Međutim, dolazi neki plavac i viče da nas vrate sve u autobus, kao da opet razmjena. Valjda su htjeli i taj zadnji moment ubiti sve u nama, gdje sam ja pomislio, mislim, danas to ispadne malo onako, ali sam pomislio, Bože, pusti sa mene. Ne mogu više. I onda smo krenuli. Da, evo, bližimo se samom kraju emisije. Znamo da je tužno i teško i govoriti, prigovarati o ovim trenucima. No, evo, ovih dana u Splitu bili ste tu i posjetili ste i udrugu veterana 4. gardijske brigade, bili ste sa delegacijom čelnih ljudi 9. bojne HOS-a odat počast 46. poginulih prijatelja suboraca. Da, naravno, i kad god ima mogućnost i viđam se s tim ljudima i razmjenjujemo dosta detalja i bio sam tu i s Mirkom Čundićem prije godinu nešto dana kad se Kati Šolić radio spomenik sa gospodinom Turudićem, sa Skejom, sa Čukom. Kad se vidimo, vidimo se na nekim obilježanjima, nažalost, to nam je postalo svakodnevica. I onda ovo što se dogodilo sa Kosovim spomenikom, mislim da je to jedan gnjusan zločin i upravo imam tu potrebu, isto bi tako imao potrebu da neko napada mene kao hrvatskog branitelja, imam tu potrebu za svakog hrvatskog branitelja stati i boriti se za njegovo pravo, za njegovo dostojanstvo ili već šta. Imamo li, Peđa, ovdje iz Splita nekakvu poruku u ovim tužnim, ponosnim, gordim trenucima hrvatskom narodu, ali prvenstveno hrvatskim braniteljima? Ta kolona nije zbog nas živih, ta kolona je zbog onih koji su svoje živote dali diljem Hrvatske. Bio to Vukovar, bila to Škabrnja, bili to Bogdanovci, Nadin, Petrinja, Glina ili bilo koje drugo ratište. To su ti ljudi zaslužili, a mi na te dane, volio bih i van tih dana jednostavno da imamo glave na kupu i da razmišljamo svi u istom smjeru, jer imamo prelijepu zemlju i moglo bi nam biti samo bolje. Ovako kako je sada, nije dobro. Da, evo,
Na samom smo kraju. Peđa, hvala na gostovanju. Želimo ti puno sreće, zdravlja, Božjeg blagoslova. Evo, Vučedolska Golubica i tu, Bijeli križ, opomenu šalje, putniče stani, ni koraka dalje. Da. Hvala vam što ste bili s nama na Prvoj crti. Hvala vama što ste mi dali priliku. Evo vas na samom kraju, prije same odjave. Ostanite svakako i dalje uz program naše televizije. Slijedi nakon naše emisije film našeg redatelja, heroja sa Trpinske ceste, Pipe Majića, koji govori o strahotama koji su naši vitezovi tada proživjeli, tih tmurnih, teških, ali ponosnih, gordih dana. Za kraj, pozdrav domovinskoj i iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova. Uvijek i sve za Hrvatsku, našu jedinu vječnu Hrvatsku, nikoga ni za što. Na koncu, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.